Centralna manifestacija obilježavanja Dječje nedjelje pod sloganom Srećna djeca, srećni ljudi održana je u administrativnom centru Vlade Republike Srpske. Za najbolje literarne radove na temu sreća nagrađeno je 12 učenika osnovnih i srednjih škola, a nagrade je uručila predsjednica vlade Željka Cvijanović. Sreća. Mnogi ne znaju da je cijene, a ni da je definišu. U tome su ipak uspjeli najmlađi. Sastavom na temu Svako dijete srećnog lica čuva jedna porodica. U kategoriji od 1. do 3. razreda istakla se Andreja Rodić, a od starijih Stefan Rankić. Za njih je sreća kad... Sreća je kada porodica dijeli ljubav i kada su svi srećni u toj porodici. Pa sreća je to je da i bogatstvo je to da imam svoju porodicu koja će biti uvijek tu, moj oslonac i uvijek će biti uz mene. Gosti centralne manifestacije sa predstavom Mrgu bila su djeca iz Laktaša. I mali i veliki rekli su nam šta su njihova prava. Da se igramo, da... Da učimo, smijemo se. Imaju pravo na svoje ime, imaju pravo na školovanje, na svoje roditelje i na sve ostalo što mogu da dobiju. Predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović istakla je da je veoma važna saradnja svih institucija koje rade za dobrobit djece, ali i škole i vlade. I naglasili naravno koliko je važno da danas normalno funkcioniše porodica, znajući koliko je to izazova s kojima se suočavaju i porodice, ali isto tako i naša djeca. Mislim da ćemo nastaviti na ovaj način da se ponašamo. Ja sam se zaista iznenadila, inače volim da čitam koliki je kvalitet ovih sastava. Koliko su ta djeca prelijepe napisala sastave, zaista. Djeca imaju svoja prava, ali i obaveze. Stoga im treba posvetiti svaki dan u godini, poručeno je sa centralne manifestacije povodom Nedjelje djeteta.